ovo što sam sada rekao i vama, jer smatram da ako sam s nekim razgovarao, onda je korektno da naš stav čuje direktno, a ne preko medija. To je pitanje koje ćete postaviti njemu, ne komentiram tuđe stanje svijesti. Hrebak i drugi govore da im je Plenković obećao isti smjer i da će zato pristati, jer je obećan isti smjer, iste politike, ista demokratičnost kao do sada. Vjerujete li to? Živi bili pa vidjeli, s obzirom na stavove koji su izrečeni u zadnjih nekoliko dana, primjerice i od glasnogovornika Vlade Republike Hrvatske, što mi je dosta neobično, jer mi nije jasno da li on tada nastupao kao glasnogovornik Vlade ili kao izabrani zastupnik HDZ-a, ali kod njih se te dvije funkcije jako lako miješaju, kao i uporaba Banskih dvora u stranačke svrhe. Kako će oni to ostvariti, ja doista ne znam, ali vidjet ćemo kada i ako se dogovore i Saboru prezentiraju program nove Vlade. Takva stranka se nije promijenila. Ona je ostala ista. I kao što je ostala ista po pitanju lopovluka, vidjet ćemo u danima ili tjednima koji su pred nama, je li ostala ista takva kada je pitanje nacionalizma na stolu. Znači, od vas neće čuti čestitku za pobjedu na izborima? Dakle, ja sam već u izbornoj noći čestitao svim političkim strankama koje su izabrane u Hrvatski sabor i svima onima koji su kao zastupnici izabrani. Čestitati HDZ-u što će i dalje imati priliku krasti Hrvatsku, pa to jednostavno ne mogu. Higijena mi to ne dopušta. Pa i onda kada su dizali ruku za neke zakone u Hrvatskom saboru koje smo smatrali pogrešnim. Nismo dovodili u pitanje njihovo pravo da to čine. Dovodili smo u pitanje ispravnost takve odluke i takvog glasanja, ali to dovodimo za svakog zastupnika. I ako svakog zastupnika tretiraš jednako, bio pripadnik nacionalne manjine, bio pripadnik dijaspore ili bio pripadnik Hrvatske, odnosno netko koji je izabran ovdje sa onih redovnih lista u 10 izbornih jedinica kojih sve tretiraš jednako, onda ako smatraš da je neko donio pogrešnu odluku, na isti način ćeš ga napasti. Ne zato što je pripadnik nacionalne manjine, nego zato što smatraš da je to za što je glasao krivo ili pravo. E to je ono kako mi u SDP-u postupamo i kako ćemo postupati u buduće.